pred Dubrovčanima i gostima je svečan vikend prepun događanja. Program proslave 25. obljetnice akcije oslobađanje Juga Hrvatske počinje koncertom Klape Hrvatske ratne mornarice u subotu, a centralna proslava održat će se u nedjelju. Započet ćemo ujutro u 8 sati sa budnicom, koja će se kretati od zgrade policijske uprave do katedrale ovdje u gradu. Program se dalje nastavlja polaganjem vijenaca na groblju Boninovo. U 11:25 kreće svečani mimohod iz grada prema Luci Gruž, gdje će biti središnja svečanost. U mimohodu koji počinje ispred zgrade gradske vijećnice bit će različite postrojbe, a pozvani su i svi građani da u njemu sudjeluju. Po dolasku u luku dočekat će ih dosad neviđen prizor u Dubrovniku. Po prvi put će građani grada Dubrovnika moći vidjeti i svu opremu Hrvatske vojske, ali ono što ja najviše volim istaknuti je po prvi put i krila Oluje i sve ono što krila Oluje godinama već izvode u Kninu će se ovaj put izvesti i u našem gradu. Gradonačelnik napominje kako će za građane biti osigurana parkirališta pod stopom mosta. Inače, u obilježavanju sudjeluju brojne udruge i institucije, ali i pripadnici vojske. Sa naše strane, sa strane oružanih snaga, sudjeluje nešto više od 700 pripadnika svih grana oružanih snaga, kopne vojske, mornarice, zrakoplovstva, kako u organizaciji, tako i u provedbi ove svečanosti, zatim brojni pripadnici Ministarstva unutarnjih poslova, djelatnici grada. General je istaknuo kako je organizacija ovako zahtjevne svečanosti moguća isključivo zahvaljujući odličnoj suradnji s gradom Dubrovnikom. Želimo na najvećem mogućem nivou obilježiti ovakvu jedan važan događaj, 25. obljetnicu, prisjećajući se svih onih koji su dali svoje živote, ali odavajući počast i svima onima koji su u to vrijeme boravili u našem gradu,